Hrvatskoj je odobren operativni program konkurentnosti kohezija vezano uz novo programsko razdoblje 2021-2027. Vrijednosti 5,2 milijarde eura koji sa sobom nosi nevjerojatne prilike za sve dijelove naše domovine. Dakle, po prvi puta, evo, zahvaljujući Europskoj komisiji i ovom procesu pregovora, imamo posebne alate za sve dijelove Republike Hrvatske, dakle i gradove, ali i one nerazvijenije, poput naših potpomognutih područja, naših brdsko-planinskih područja. Upravo ovaj operativni program odraz je naravno i smjernica i politika na razini cijele Europske unije kada govorimo o usmjerenju u digitalizaciju, u ozelenjavanje, energetsku neovisnost, energetsku učinkovitost, ali također i kvalitetniju prometnu mobilnost, odnosno prometnu povezanost, onu socijalnu komponentu i naravno bližu Europu samim građanima. Dakle, ove prilike koje su pred nama, ovaj izdašni program od 5,2 milijarde eura ima namjeru doći do svih dijelova Republike Hrvatske. Razdoblje 2014-2020 završila 31. prosinca 2023. godine. Dakle, još uvijek koristimo sredstva iz toga razdoblja. Projekti se još uvijek realiziraju, provode. Ugovoreni smo 128%, dakle 3 milijarde eura više nego što smo imali raspoloživih sredstava. Iz kojeg razloga? Upravo kako bismo bili bolji u potrošnji samih sredstava i kako oni veliki strateški i kompleksni projekti koji se faziraju iz jednog razdoblja u drugo neće rezultirati da Republika Hrvatska ne povuče dostupnu alokaciju sredstava u svoj proračun. U ovom trenutku smo na 78% iskorištenih sredstava. Dakle, sa zadovoljstvom mogu reći da naši korisnici ugovora, više ih je bilo u ovom razdoblju od 8000, vrijedno rade na projektima, realiziraju aktivnosti projekata i one se isplaćuju. Dakle, kada govorim o 78% sredstava, tu govorim o iznosu većem od 8,4 milijarde eura. Ovih nešto više od godinu dana još je prilika da se i ostali projekti završe i realiziraju. Mi vrijedno pratimo na razini sustava upravljanja i kontrole i upozoravamo korisnike na kraj i približavanje toga roka.